Dobro vam jutro. Ova prosinačka izdanja postaju sve svečanija, a vjerujem da niko nije baš u potpunosti imun na ovo predbožićno ludilo. Oni zaduženi za kuhanje vjerujem da već vade tradicionalne recepte koje će pripremiti na sam blagdan, a opet drugi smišljaju nešto novo. Ja sam onaj tip koji uvijek voli pripremiti nešto novo, a moji gosti kao i ukućani znaju da kod mene mogu uživati u slasticama bez grižnje savjesti, jer uvijek se trudim pripremiti nešto zdravo i nutritivno bogato. A kako je ove godine pistacija prilično in namirnica, ona će biti dio i ove slastice. Radim kolač od limete i pistacija. Prvo ću pomiješati suhe sastojke, 300 g brašna, a biram ono koji je eko proizvod. Dodajem 140 g smeđeg šećera od šećerne trske, inače smeđi šećer vam je uvijek bolja opcija jer ipak ima nešto više kalcija, željeza, kalija od onog bijelog. Dodajem prašak za pecivo, a koristim onaj bio podrijetlom. Malo bourbon vanilije, u biskvit uvijek ide i malo soli. Pomiješat ću mokre sastojke, 100 g suncokretovog ulja za pečenje, ono vam je odličan izvor E-vitamina, ja koristim ono koje je bio podrijetla. Dodat ću oko 3 deci napitka od zobi i vanilije, ovo je bez dodanog šećera i odlična je zamjena za kravlje mlijeko. Ja ga volim koristiti kad radim palačinke jer imaju odličnu aromu vanilije, a nekad ga je dobro iscipnuti u kavu. Iscijedit ću sok i meso, 2 limete. Obožavam koristiti limetu, puno mi je draža od limuna zbog svoje neodoljive arome, a i puno je antioksidansa, čuva srce, a navodno i odlična za jačanje imuniteta. Povezat ću mokre i suhe sastojke. Volim koristiti ovu fritezu na vruć zrak s 2 posude zato što kada pripremam jela koja zahtijevaju različitu temperaturu pripreme i različitu duljinu pripreme, svejedno mogu biti gotova istovremeno. U jednu posudu ide biskvit, a u drugu idu pistacije. Inače, pistacije, osim što su jako popularna namirnica, su i nutritivno bogata. Izvor su vlakana, proteina, odlične su za srce. Biskvit ide na 180 stupnjeva na 40 minuta, a pistacije na 10 minuta na 190 stupnjeva. Ne znam kako vi, ali ima nas ovdje koji volimo očistiti svu kuhinju, riješiti suđe prije degustacije finalnog proizvoda. Zato imam odličnog pomagača, kapsule koje su vrlo moćne, peru najtvrdokornije mrlje, tako da nema onih neugodnih iznenađenja kad vadim suđe iz perilice. A ono po čemu znam da su kapsule zaista dobre jest kad se čaša sjaji kao da je neko polirao. Već sam rekla da je desert vegetarijanski, tako da ću premazati jogurtom od integralne zobi, zaribat ću malo korice od limete i naravno posuti pistacijama. S ovom zdravom, nutritivnom, bogatom tortom imate svoj mali advent. Zar nije preslatko ispala?